Dobar vam dan. Vrijeme je za Vijesti Plus običnog radija. Dragi slušatelji, dobar vam dan. Mladi Župe Potoci organiziraju adventsko druženje treće nedjelje do Šašća, pa tim povodom ugostili smo Don Josipa Galića. Don Josipe, hvaljen vam Isus i Marija. Uvijek je. Evo, kažite vi nama za početak što ste to pripremili za posjetitelje adventa. Već je započelo sve to vrijeme adventa i u tom vremenu jedan dan smo na poseban način izdvojili, a to je ne treća nedjelja do Šašća, gdje ćemo na poseban način staviti naglasak na bit adventa. Mi svi primjećujemo da je advent kao i Božić strašno komercijaliziran. Zapravo onaj duhovni smisao mu se na onaj izvanjski način podobro narušio. I stoga smo evo naglasak stavili treće nedjelje adventa na onaj pravi istinski smisao adventa. Evo, svjesni smo koliko je našem tijelu potrebno njege, tako isto našoj duši potrebna konstantna njega i hrana. Jer smo evo materijal koji se konstantno u cijeli život obrađuje i dorađuje, i kako su govorili sveti oci, stanke i pauze nema, jer ako usporimo, mi smo poput odapete strijele, padamo i ne stižemo na cilj. Tko će sve sudjelovati na ovom adventskom druženju? Znači, kako sam već spomenuo, naglasak je na svetoj misi koja će biti u 16 sati, predvodit će Don Ivan Marčić, župni pomoćnik, duhovni pomoćnik iz župe svetoga Mateja u Mostaru. Uvod u svetu misu imat će djeca, 50 djece dječjeg zbora naše župe. Izvešće kratki i prigodni adventski program. Don Ivan će, kako sam već spomenuo, proroditi svetu misu, propovijedat će. Pod misom će pjevati mladi iz župe svetog Ivana u Mostaru. A nakon toga, budući da smo evo duhovno proslavili gospodina, bit će jedno zajedničko druženje, zapravo jedan kulturni događaj, vanjska manifestacija adventa ovdje ispred naše crkve, jer smo i danas svjedoci uslijed modernog načina života da smo se jedni od drugih otuđili. Pa će evo to biti jedna prigoda da se međusobno župljani druže uz već nekakve delicije koje će oni sami pripremiti. Prostite. A što se tiče kulturno-zabavnog programa, moram istaći da u Bijelom polju, odnosno u našoj župi Potoci, postoje mnogi glazbeni talenti, razne grupe mladih. Na poseban način ističem tamburaški sastav koji postoji u ovoj župi, obnovljen je u zadnjih 10 godina, ali je već tradicija tamburaštva, ovo je prigoda da to spomenem, ovdje u našoj župi skoro 90 godina traje. Pa evo, ti naši domaći talenti će napraviti jedan adventski ugođaj. I za kraj našeg razgovora, imate li neku poruku za slušatelje, možda da ih pozovete da vam se dođu pridružiti? Pa evo, neka nam dođu u prvom redu na sveto misno slavlje, da se svi osvježimo na onome izvoru koji je nezamjenjiv, a to je Isusova riječ, presveta Euharistija, jer znamo da gospodin Isus nema alternative u ovom svijetu i prava bi bila šteta od ovog dekora i ove vanjštine ne ući u bit adventa, odnosno nadolazećeg blagdana Božića. Pa evo, ja završavam jednom kratkom molitvom ovo naše javljanje. Gospodine, nemoj proći pokraj mene dok nisam primijetio tvoj dolazak. Gospodine, nemoj prestati kucati na mojim vratima dok ti ne otvorim. Ne ostavljaj me, gospodine, u besmisli i tami ovoga svijeta. Don Josipe, hvala vam puno na ovom razgovoru i na izdvojenom vremenu. Hvala vama na ukazanoj prilici. Živjeli svako dobro. Dragi slušatelji, s nama je danas bio Don Josip Galić, s kojim smo razgovarali o adventskom druženju mladih Župe Potoci. U nastavku nam slijedi kratak reklamni blok, nakon kojeg ide najbolja domaća glazba.